ipak mislim da sad on negdje tu gore slaže svoju najdražu ekipu vatrenih. I taj njegov pozitivan duh će živjeti uvijek i uvijek ćemo ga nositi. Jer ko je bio sa Čirom Blaževićem, njegovo srce je bilo ispunjeno. Vjerujem da je on sada tu negdje. Bi htio da slavimo njegov život, jer treba živjeti taj život kao što ga je živio moj otac, kao što ga je živio Čiro. Tata, ponosan sam na tebe. Živit ćeš vječno i svi te volimo.